kako smanjiti siromaštvo djece u Crnoj Gori. Svakodnevni izazovi sa kojima se suočavaju mladi roditelji koji se tiču zapošljavanja, kreditnih opterećenja, poteškoća pri rešavanju stambenog pitanja direktno utiču i na samu djecu. Stoga u borbi protiv siromaštva bi jedan od konkretnih poteza i mjera bilo osmišljavanje konkretnih posticajnih mjera u cilju rješavanja ekonomsko-socijalnih problema mladih bračnih parova. Također, socijalna politika se mora konkretnije odnositi na djecu i mlade. Tu ne mislim samo na socijalna davanja i pomoć onima koji su najugroženi, već na potpuno, a ne djelimično poštovanje onog slova Ustava prema kojem je osnovno obrazovanje besplatno.